Demografija, poslovi i rast glavne su teme druge po redu konferencije ovog tipa na kojoj je cilj zbližiti stručnjaka iz različitih zemalja u pronalasku najboljih načina za napredak ovog dijela Europe. U svom govoru premijer Andrej Plenković iznio je porazne statistike koje Hrvatsku svrstavaju u sam vrh negativnog trenda izumiranja nacije. 1950. u Hrvatskoj je rođeno 100.000 djece, a stopa mortaliteta bila je 50.000. A danas godišnje imamo oko 37.000 rođenih, a 51.000 umrlih. Demografsko pitanje zapravo je ključno za opstanak hrvatske nacije. Predstavio je i poteze vlade kojim se negativan trend nastoji suzbiti. Vidjeli ste niz mjera koje smo poduzeli, bilo da je riječ o poreznim rasterećenjima, bilo da je riječ o povećanju naknada koje imamo, roditeljskih naknada, niz aktivnosti koje smo poduzeli u pogledu stambenog subvencioniranja. Plenković traži da demografske mjere postanu dijelom strateškog programa Europske unije za razdoblje od sljedećih 5 godina. Premijer je istaknuo i kako je za ukupan rast države ključno provesti reformu u pojedinim područjima. U javnoj administraciji, kroz modernizaciju i digitalizaciju, bitno ćemo olakšati administrativne procedure. U sudstvu kroz pametnu regulaciju, sigurnost i predviđanja, u obrazovnom sustavu kroz ulaganje u mlade i njihovu konkurentnost i na europskom i na svjetskom tržištu. Premijer sa okupljenima pohvalio ekonomskim rastom države koji je, kaže, duplo veći od prosjeka Europske unije. Veliki je naglasak na konferenciji stavljeni na ulaganju ljudske resurse kojih je sve manje. Na to je ukazao i guverner Hrvatske narodne banke. Nalazimo se pred jednim problemom koji je već ovdje sa nama i koji će sasvim sigurno u srednjem do dugom roku, idućih 5-10 godina, biti sa nama. Ova konferencija bi trebala dati neke odgovore na pitanja što možemo napraviti kako bi taj izazov riješili. Zamjenik direktora Međunarodnog monetarnog fonda upozorava na velike razlike sa Zapadom i predlaže veća ulaganja u ljude preko plaća, ali i obrazovanja stručnog kadra. Iz naše perspektive iznimno je važno osigurati da radna snaga bude efektivnija, i to ne samo po brojnosti, nego i kvaliteti. Tu su bitne i nove tehnologije kako bi sve to podupirale. Na konferenciji je sudjelovao i župan Dubrovačko-neretvanski koji je iznimno ponosan što su važne institucije poput MMF-a i HNB-a izabrale upravo Dubrovnik za održavanje konferencije. To potvrđuje vrijednost Dubrovnika, to potvrđuje da kako i Hrvatsku kao zemlju koja može biti domaćin i ovakvim sastancima, i nama je drago da se to događa ovdje. Inače, konferencija je okupila ekonomske stručnjake iz cijelog svijeta, 15 guvernera središnjih banaka i ministara financija iz Srednje, Istočne i Jugoistočne Europe, predstavnika Svjetske banke i Europske komisije, te ugledne stručnjake sa poznatih sveučilišta.